Okolica Minhena početkom 80-ih. Nakon Brozove smrti, Hrvati diljem Europe pokazuju nacionalne osjećaje. S njima se druži i Stjepan Đureković. U Njemačku emigrira 82. nakon što je bio direktor marketinga u INA-i, u kojoj su tada otkrivene kriminalne radnje. Vodila se istraga u Hrvatskoj koju je vodio Pavle Gaži, tadašnji republički šef policije. Došlo se do Vanje Špiljka, trebalo je Stjepana Đurekovića privoliti da dođe svjedočiti. Prije toga je Hrvatska UDBA nagovorila Đurekovića da ode u emigraciju, zaplašila ga je. Đureković u emigraciji objavljuje knjige u kojima kritizira režim i progovara o pronevjeri u naftnoj kompaniji. Njegov rad intenzivno prati služba državne sigurnosti. To nam potvrđuje i ovaj ekskluzivni videozapis koji je u posjedu njemačkih istražitelja. Na njemu visoko pozicionirani dužnosnik odjela za neprijateljsku emigraciju daje iskaz hrvatskom SUZUP-u 92. godine. Ja sam poslije analizirao sam za sebe, znao sam da su i postali raznorazni materijali, da je u pitanju da je on navodno nešto odnio iz INA-e, neke dokumente, podatke. Pričalo se koje kakvi priča koje ja ne bi potvrđivao i demantovao, možda jesu, možda nisu, da je on mogao da, kako bi rekao, da blati i autoritet nekih istaknutih i funkcionera. Istaknuti funkcionari pokrenuli su akciju. U tom trenutku visoko rangiran u Hrvatskoj službi sigurnosti bio je Zdravko Mustač, a odjel za emigraciju vodio je Josip Perković. On se pak koristi uslugama Krunoslava Pratesa, koji je nakon sloma Hrvatskog proljeća dobio politički azil u Njemačkoj. Koliko je meni poznato, Krunoslav Prates je bio suradnik službe Hrvatske i na vezi ga je držao Perković. Suradnja Perković-Prates urodila informacijama o Đurekovićevu kretanju, ali i ključem garaže u Wolfratshausenu, koji je na kraju završio u rukama egzekutora. Ubojice su ga usmrtile s više hitaca, te ga na kraju dotukle sjekirom u glavu. Ja sam došao do jednog podatka da i Arkan, taj Arkan koga ja ne znam, ali znam sve o njemu u sadu, čak je neko govorio da se Arkan otvoreno pred nekim hvali. Poslije u presudi Pratesu imena egzekutora iz garaže nisu navedena. Zato neki smatraju da ga nije ubila Arkanova grupa. Novinar Željko Peratović s druge strane na temelju iskaza i dokaza objašnjava složeni mozaik zločina. Đurekovića su ubili Arkan i srpski kriminalci koji su radili za UDBA. Naravno, što ne znači da je to organizirala srpska UDBA ili da je to organizirala jugoslavenska UDBA. Đureković je ubijen po naređenju Mike Špiljaka, koji se pripremao za predsjednika Jugoslavije. Za to je angažirao hrvatsku UDBA i Hrvate koji su radili u jugoslavenskoj UDBA. U hrvatskoj UDBA Zdravka Mustača i Josipa Perkovića, u jugoslavenskoj UDBA Stanka Čolaka. Stanko Čolak bio je bliski suradnik ovog visoko pozicioniranog dužnosnika odjela za neprijateljsku emigraciju, koji se pak prisjeća kako je od njega tražio objašnjenje ubojstva. Stanko, molim te, šta je kod tebi specifična težina Đurekovića, pored ovih knjiga, pored ovoga što je pobjegao, pored ovoga što kažu da ima mnogo para? Ja nigdje ne vidim da je on terorista. Kažu on, pa dobro, ne vidim nija, ali ima on svoju specifičnu težinu. Kažem, ja ne znam Stanko, ali ako je to tako, zar je onda trebalo da se služba blamira na takvom slučaju koji se ne bavi terorizmom? Kažemo, nije to, teža je on vidra nego što ti doživljavaš kroz ove knjige, kroz ove pare. Tih su se dana često vodili razgovori o toj temi, pa i o njemačkoj reakciji. Njemci će nas opet sada ganjati, optužuju nas otvoreno, a i ko zna kako će se sve to završiti. On je stalno meni dovodio, ti ne beri brigu, to je sve u redu, važno je da ekipa nije pala. U Njemačkoj je ubijeno 22 Hrvata, a u svijetu ukupno 67. Posljednja UDBA-ina likvidacija bila je ona Ante Đapića 89. godine. Povjesničar Ivo Banas ističe da je UDBA bila instrument partije i da bez nje nije mogla donositi odluke. Mi imamo i potvrde da je recimo u slučaju likvidacije Branka Jelića odluku donio sam Tito. I mislim da je u nekim situacijama to doista tako išlo do samog vrha.
Ako ne on, onda onaj koji je bio odgovoran za represiju u samom predsjedništvu partije. Recimo, u drugoj polovici 70. i početkom 80. godina to je bio Stane Dolanc. Mi znamo ko su ti ljudi bili. Evo što je Stane Dolanc, savezni sekretar unutrašnjih poslova, tada izjavio. I sekretar je onda rekao, mi moramo, bit će sada problema. Prvo mu je bilo, bit će sada problema. Bit će opet optužbina na račun, mi moramo u buduće paziti kako to radi. Na suđenju u Njemačkoj Krunoslav Prates osuđen je 2008. na doživotni zatvor. Zdravko Mustač, Ivan Lasić i Josip Perković i dalje su na tiralici. Bazirana je presuda uglavnom na lažnom iskazu jednog hrvatskog državljanina. Njegov se klijent, tvrdi Nobilo, ne skriva i spreman je braniti svoju nevinost na sudu. Josip Perković u mirovini je već 15 godina i živi u Zagrebu. Rijetko daje izjave, a kamoli intervjue. Ovako je izgledao pokušaj njemačkih novinara da dođu do njega. Halo, gospodin Perković. Ni u slučaju Zdravka Mustača nije bilo sreće, osim što je televizijska ekipa zabilježila sljedeće. Dobar dan, poštovanje. Ovi kadrovi snimljeni su uoči ulaska Hrvatske u EU. Sve je bilo spremno za provedbu europskog uhidbenog naloga. No tada vladajuća koalicija donosi zakon prema kojem se hrvatski građani ne mogu izručiti za zločine počinjene prije 2002. Oporba negoduje, Brisel prosvjeduje, a iz Berlina kancelarka Merkel ne dolazi u Zagreb na proslavu. Najodgovorniji za donošenje Lex Perkovića je premijer Milanović, koji je na to bio potaknut po svemu sudeći od predsjednika Ive Josipovića, koji brani Josipa Perkovića gdje stigne, brani poziciju njegovog sina. Saša Perković bio je savjetnik za nacionalnu sigurnost Stipi Mesiću, aktualnom predsjedniku pomogao je u kampanji, čime je učvrstio svoje mjesto na Pantovčaku. Gospodin Perković, još jedan put, kao što sam rekao u priopćenju, nije napravio ništa drukčije prema meni u odnosu na druge kandidate, a razlog zašto sam ga odobrio je upravo ta profesionalnost, jer je svojim angažmanom pokazao kako oni koji se bave poslovima sigurnosti trebaju raditi. Oni koji se bave takvim poslovima znaju sve. Zahvaljujući prisluškivanju i uhođenju postaju nedodirljivi. Razvijaju mrežu suradnika u kojoj su političari, odvjetnici, suci, novinari, ali i pripadnici klera. U ladicama drže dosijeje kojima osiguravaju svoju poziciju. Mislim da su itekako dobro umreženi i da predstavljaju ne samo ostatke jednog sustava, nego da oni imaju konkretnu vlast. A konkretna vlast znači raspolaganje sa konkretnim imovinama. To nije jedno društvo koje je ubogo i zapušteno. Ona predstavlja zapravo jednu vrstu društvene elite. Dobar dio ljudi iz bivšeg sustava uspio je zadržati visoke funkcije i kada je pao režim. Franjo Tuđman dao Josipu Perkoviću čin brigadira, a u MORH-u je bio zadužen za kontrolu specijalnih postrojbi SIS-a te vojne policije. Čovjek za sva vremena. Zašto? On sam daje naslutiti da on, recimo, jedan dio tajkuna koji su, koji su zapravo ratni profiteri i koji imaju sad i ekonomski i politički utjecaj, ucjenjuje i znači mnoge ljude koji su na bilo koji način relevantni drži u šaci. No pitanje je dokad. I ovaj put Njemačka pokazuje Hrvatskoj smjer prema uređenoj državi. Sudeći prema razvoju situacije i otporima, čeka nas dug i neizvjestan put, pogotovo kad je riječ o razotkrivanju udbinih zločina.